izuzetno dobru situaciju kada je u pitanju opskrba energentima. Mi proizvodimo otprilike 30% plina, uvozimo otprilike 50% kroz LNG i 22-23% dolazi iz Rusije. Dakle, za razliku od nekih drugih srednjeevropskih zemalja, Hrvatska je u relativno solidnoj poziciji, neki su potpuno ovisni o ruskom plinu, tako da uvozimo preko Omišlja, iz drugih zemalja i tu ne možemo reći da smo ugroženi. Međutim, što se tiče cijena, u ovome trenutku mislim da nitko ne može sa sigurnošću predvidjeti kakva će biti dinamika, koliki će biti rast cijena i hoće li ga biti. Vlada je baš na današnji dan stupa na snagu taj paket mjera, težak 4,8 milijardi kuna, gdje se nastoji zaštititi standard života naših građana, pomoći poduzetnicima. Međutim, kao što sam i rekao, političku stabilnost imamo, treba će sad dovoljno znanja i mudrosti da se ovo teško razdoblje preživi. Mi ćemo tu koordinirati našu politiku sa ostalim zemljama članicama Europske unije. Vidite da nitko nije pozitivno reagirao na taj prijedlog ili ultimatum koji je došao od strane Rusije, ali sasvim sigurno da ćemo pratiti situaciju i postupati onako kako je najbolje za hrvatski interes.